U Prijedorskom muzeju Kozare otvorena je izložba Doba viteštva, oružje i oklopi srednjovjekovnih ratnika. Predstavljeno je 18 eksponata srednjovjekovnog naoružanja koje je korišćeno na području nekadašnjeg Donjeg kraja, odnosno današnje Krajine. Prijedorčani će u narednom periodu biti u prilici da vide srednjovjekovne mačeve, koplja, buzdovane sjekire, ali i verižni oklop pronađen u okolini Sanskog mosta, raritet koji spada u najbolje očuvane primjerke srednjovjekovnih oklopa na našim prostorima. Eksponati su dio zbirke Muzeja Republike Srpske. Ovi predmeti koje možete večeras da vidite prikupljeni su posljednjih 80 godina, znači netom nakon formiranja nekadašnjeg muzeja Vrbaske banovine, kako se nekad Muzej Republike Srpske nazivao prije Drugog svjetskog rata, počeli sa prikupljanjem građe, tako da je najstariji eksponat iz 1932. godine, a najmlađe, da tako kažem, odnosno onaj koji zadnji ušao zbirku iz 2012. godine. Tematsku izložbu prati i katalog sa opisima i ilustracijama. Cilj je da se prijedočanima prikaže svakodnevni život ratnika od 11. do 16. vijeka. Na jedan zanimljiv način posjetiocu može da približi jedan segment srednjovjekovne prošlosti, da pokaže život ratnika, način njihovog ratovanja, kao i oružje koje su koristili. Izložba Doba viteštva, oružje i oklopi srednjovjekovnih ratnika u Prijedorskom muzeju Kozare bit će otvorena do 10. maja.